U sljedećih nekoliko dana Đakovčane čeka bogat program u Centru za kulturu. Počinje 16. Dioniz. Ove godine tema nam je posveta, odnosno dedication, pa da započnemo ovo, ovdje se osjećam stvarno već kao domaći. Od samog početka je Mrkonjić uz ovaj festival, koji je inače samo svoje prvo izdanje imao u Osijeku. Nakon toga je krenula suradnja grada Đakova i Osječke akademije za umjetnost i kulturu. Dioniz je započeo kao festival međunarodnih kazališnih akademija sa intencijom da naši studenti drugih akademija kazališnih iz Hrvatske, ali iz šire regije, razmjene iskustva, da dobiju nekakve inpute od različitih profesionalaca, profesora, mentora. Dioniz je stvarno jedan poseban događaj, poseban festival u Đakovu i na našim kazališnim daskama i prekrasna je zapravo ta energija koja se razmjenjuje između svih studenata različitih kazališnih akademija. Ove godine će tako u 4 dana trajanja Đakovčani imati priliku vidjeti više od 100 glumaca i studenata glume na djelu, koji za ovu priliku pristižu iz Hrvatske te još nekoliko okolnih zemalja. Imaju priliku svoje stvaralaštvo pokazati na daskama Centra za kulturu u gradu Đakova, ali isto tako i na drugim dijelovima našeg grada, gdje očekujemo da će ovogodišnji 16. po redu Dioniz festival ostati zabilježen kao jedan od najboljih. Je zapravo da vidite koliko se ta gluma mijenja i koliko je na neki način različita, a opet univerzalna, pogotovo što govorimo i o akademijama iz različitih govornih područja, koliko se zapravo oni neverbalno i verbalno savršeno razumiju, koliko nauče tijekom tih 4-5 dana festivala. Osim predstava, u ova 4 dana trajanja festivala održati će se i razne javne tribine i edukacije, a ulaz na sva događanja je besplatan.